Poštovani dragi slušatelji, radio postaje Mir Međugorje, hvaljen Isus i Marija. Mir vama, uskrslog Krista Gospodina. Vjerujemo da je ove riječi uskrsloga Isusa dobrano čuo u vječnosti i pokojni Frante Kutleša, naš Franjevac i svećenik, koji je preminuo u sveučilišnoj kliničkoj bolnici u Mostaru od posljedica koronavirusa u 77. godini života, 58. godini redovništva i 52. godini svećeništva. Pamtimo ga najviše kao predanog misionara u Africi u radu na njivi gospodnjoj. Sijao je na brazdi koja nije bila uzorana ni pripremljena. Sve je to činio kako bi se radosna vijest Isusa Krista proširila po svem svijetu, kako nam je Isus i rekao. Ova naša emisija, poštovani slušatelji, bit će upravo spomen memorija na pokojnog Frantu Kutlešu. Ne samo da mi podižemo spomenike jednom svećeniku, redovniku, jednom životu, nego da se nadahnjujemo kako smo i mi pozvani svoje živote predavati za ono što je Božji nalog, da svi spoznaju kako je Isus Krist spasitelj svijeta. Neka uistinu Bog pokojnog Franti bude vječna nagrada. Mi ćemo u ovoj emisiji čuti njegove dvije propovjedi, posljednju koju je održao u Međugorju, te jednu propovjed u kojoj je govorio o tome kako nas Bog spašava i obraća. Ali čućemo i emisiju koju smo davno snimili zajedno s njim, s još dvojicom drugih naših misionara, pokojnim fra Stojanom Zrnom i fra Filipom Sučićem. Bilo je to vrlo zanimljivo i korisno čuti. Najprije ćemo čuti propovjed koju je fra Ante održao 23. veljače ovdje u Međugorju, u kojoj je govorio evo kako trebamo biti jedni prema drugima dobri i kad dođe nepravda i kad dođe nevolja pokazati dobrotu. Pa ostanite uz nas i poslušajmo najprije što nam je tada govorio pokojni fra Ante. Draga braćo i sestre, čuli smo upravo u današnjem evanđelju nastavak govora na gori, i to onaj dio koji nam se čini najteži za nasljedovanje. Radi se o tome da se odupiremo zlotvoru. Nema više, kako Isus kaže, oko za oko, zub za zub, nego se treba izdignuti iznad toga i pokazati velikodušnu ljubav čak i prema neprijatelju. Ta ljubav se pretvara u molitvu za svoje neprijatelje i za one koji nas progone. Ovi radikalni zahtjevi postavljaju se pred nas kao vrhunac kršćanskog života i najsavršeniji oblik življenja Isusove poruke, njegova nauka. Mirotvorno ponašanje i nenasilno ponašanje je u sukobu s našim shvaćanjem pravde i pravednosti. Čini nam se da su zakoni i pravila odmazde u suprotnosti zakonu ljubavi kojega Isus promiče. Ipak, želja i nada u pobjedu nad nasiljem i zlom iz dubine našeg bića nuka nas da promislimo o ovim Isusovim napucima i pokušamo vidjeti postoji li način da se mržnja i osveta izbrišu iz ljudskih života. Odgovor nasiljem na nasilje česti je način ljudskog ponašanja. Želja uspostaviti pravdu i pravednost nasilnim postupanjem prema drugim ljudima gotovo je uobičajeno. Mnogi smatraju da je u nekoj mjeri nasilje potrebno.
smatramo da je za obranu od neprijatelja dopušteno koristiti se nekim nasilnim postupkom. Prijestupnike je potrebno zatvoriti i oduzeti im slobodu. Zločince je potrebno kazniti. Protuudarcem je potrebno obraniti se od nasilnika. Smatramo da od onoga koji nas je oštetio imamo pravo tražiti odštetu i naknadu. Kao da je staro pravilo oko za oko, zub za zub, i dalje u ljudskom društvu temeljni princip pravednosti. Zasigurno je to bilo pravilo u Starom Zavjetu i to pravilo je bilo jedan veliki napredak u pravednosti. Neki su tražili stostruku osvetu za nanesenu im štetu. Da bi se takvim oduprlo, starozavjetni je propis ipak ograničio osvetu na jednaku mjeru. U Isusovu nauku ide se puno dalje. On jednostavno dopunja Stari Zavjet, stare uredbe, te postavlja svoj spasonosni nauk koji ide tako daleko da će, ako ga se budemo držali, potpuno iskorijeniti zlo. Međutim, ovaj Isusov nauk jest jedan vrlo uzvišeni ideal, ali vidimo da nije baš učinkovit u svim prilikama. Nekada da se otkloni zlo, trebamo posegnuti i za prisilom. Ako u onima koji čine zlo ne postoji obraćenje, onda htjeli ili ne htjeli moramo posegnuti za prisilom. Naravno, isključujući svaku mržnju ili zlu volju. U takvom slučaju, vjerujem da ćemo raditi prema Isusovoj nakani kako se oduprijeti zlu. Često nam se čini da nas ove Isusove zapovjedi izvrgavaju pogibli, neprestanog izvrgavanje utjecaju zla. Kao da se njima od nas kršćana zahtijeva da budemo pred nasiljem i nasilnicima nijemi i bez obrane. Slušamo, dragi slušatelji, emisiju Agape, spomen na Frantu Kutlešu. A sad poslušajmo kako Frante govori što treba činiti kad se dogodi nepravda. Ako nas neko udara, ako nam otima i svako zlo protiv nas radi, a da se mi ne opiremo, mislim da Isus nije mislio na takav način ponašanja za svoje vjernike, za nas. I on sam je na nepravedne osude i pljuske pred sucima odgovorio: ako sam krivo rekao, dokaži da je krivo. Ako li pravo, zašto me udaraš? Cijeli Isusov govor na gori temelji se na njegovoj izjavi da nije došao dokinuti zakon i proroke, nego da ih je svojim odredbama došao nadopuniti. Pravednost treba tražiti. Svaki čovjek je pred pravednošću, pred Bogom, isti kao i drugi. Tako i kršćani trebaju tražiti pravednost, a isto tako i sami trebaju sve činiti da svi uživamo pravednost. Ako se pak dogodi nepravda, onda neka kršćani ne uzvraćaju nepravdom i nasiljem, nego dobrotom neka svladavaju nepravdu. To je sigurno Isusova nakana. On je došao uzdići stare zapovjedi na jednu višu razinu, dopuniti ono što tim zapovjedima nedostaje, okrenuti ih prema dobru. Zato naša je dužnost kršćana je da upotrijebe sve svoje sile da se suprotstave svakom zlu, da se suzbiju svi oblici nasilja koje vidimo oko sebe. Dužnost je nas kršćana da svojom dobrotom kidamo sve okove koji sputavaju ljude, pa makar i sami doživljavali udarce i šamare. Dužnost je kršćana
upotrijebiti sva svoja umijeća i sve svoje sile u razvoju pravednijeg društva. Isus zapovijeda nenasilnu ljubav prema neprijateljima. Najveća dužnost kršćana je toliko voljeti svoje neprijatelje da ih svojim zauzimanjem zaštiti od njihova zla. Kršćanska dobrota se treba prelijevati na sve ljude s kojima živimo, tek tada je kršćanin sličan svom nebeskom ocu, koji voli bez računice i bez interesa. To su ideali koje nam Isus daje da ih slijedimo, te zajedno s njim dopunjamo zakon i proroke. Tu počinje Isusovo kraljevstvo, kraljevstvo nebesko koje nam Isus propovijeda. Budite savršeni kao što je savršen Otac vaš nebeski. Tim riječima zaključuje Isus govor na gori. Biti savršen znači biti cjelovit, potpun, kao što je Otac nebeski, znači biti dobar do kraja. Te su sposobnosti darovane svima nama. Novi put do pravednijih odnosa stvara novu priliku protivniku da prestane sa zločom. Neopiranje zlotvoru je otvaranje novog puta samom protivniku da se oslobodi zla. Opraštanje mijenja protivnika, a ne zakon odmazde. Često se čuje, tko hoće sa mnom, hoću i ja s njim. To znači, kako ti meni, onako i ja tebi. To je, vidimo, stav starog zavjeta. Evanđelski stav je drugačiji. Kako Bog meni, tako i ja tebi. To je Isusov put koji je drugčiji, bolji. To je nadogradnja na one zapovjedi koje su vrijedile prije u Starom Zavjetu. Isusov put je put praštanja i ljubavi. Novi put praštanja i ljubavi teško pada ljudskoj naravi, ali je ispunjenje Božijeg dara. Svaki čovjek bi trebao biti hram Božji. Iz Božijeg hrama dolazi samo dobro i ono sveto. Dolazi ljubav i praštanje koje stvara novi put za protivnika da promijeni svoj loši život, da dođe do obraćenja. Ljubav je jedini način da se prekine krug mržnje i osvete i dade priliku nepravednome da uvidi svoju pogrešku. Zato je opravdano i potrebno ljubiti svoje neprijatelje. Ta bezuvjetna ljubav koju Isus živi i pokazuje, pobjeđuje svako zlo. Tim putom se ide do ideala, do savršenosti kao što je savršen Otac nebeski. Takvu bezuvjetnu ljubav traži Isus od svojih učenika. Neka nam On bude pomoćnik u savršenoj ljubavi. Samo ljubav spašava čovjeka, sve ljude, a to je Božja utjelovljena ljubav, naš Gospodin Isus Krist, komu slava u vijeke vjekova. Amen. Čuli smo, dragi slušatelji, što nam je u svojoj propovjedi 23. veljače ove godine govorio pokojni fra Ante Kutleša, naš fratar misionar. A sad ćemo se prisjetiti jedne emisije koju smo snimili prije 9 godina, a s nama u studiju bijaše fra Ante, bijaše fra Filip Sučić i pokojni fra Stojan Zrno. Prisjetimo se kako smo tada razgovarali o njihovom misionarskom djelovanju. Kako ste vi dvojica? Ja vas onako cijeli dan promatram jer se malo družimo i kroz vožnju i iz vas izvire jedna vedrina, jedno osvježenje, ono što se sve rijeđe viđa na licu kršćana. Evo, fra Filipe,
Vi ste stalno nekako vijes veseli, a godine se broje u misijama, živite u Kongu. Nije vam lako na izvanjski način, ali iznutra vam je, čini mi se, lako ili osjećate plodove Božje? Fra Mario, lipo si to rekao, iznutra kod vam je lako. Pa možda je baš to. Jest i dolje u Africi, u Kongu, ima poteškoća. Ima i na sve strane, ali mi misionari izgledamo nekako tako koda kad ne bi bilo ti poteškoća, koda mi i ne bi trebali tu biti. Tu smo u Kongu s našim svijetom tamo, s plemenom Baluba, kojima nas je, mi tako mislimo, Bog poslao. Božji poziv, Isusov poziv, ono kad je on rekao idite i mi smo tamo otišli. I skoro da bi mogao reći ovako, što je teže, kao da postoji i više razloga za radost, jer vidimo da smo tome svijetu poslani i posebno kad vidimo da taj svijet dolje, pleme Baluba, da prima radosnu vijest vrlo dobro. Da smo i već toliko krstili, da smo i već to, mislim, njima je navještena radosna vijest. Da, i vjerojatno navještajte radosne vijesti, prelazi onda i vaše radosno srce, Frante, ili tako? Pa naravno, nema nikada, da je samo s jedne strane, sve je povezano, sve jedno, zato što nas je i Gospodin takve stvorio i želi da budemo jedno, ne samo mi ovdje u Hrvatskoj ili u BH ili u crkvi koja je kod Hrvata. Mi smo u jednoj crkvi, pokrajinskoj drugoj crkvi, ali je ona isto tako jedno s nama ovamo, pa može se reći i preko nas, a inače mi smo jedno zato što vjerujemo u istoga Boga, ispovjedamo isto vjerovanje, hranimo se istom duhovnom hranom, dakle mi moramo, nužno smo jedno. Da, danas su mnogi... Može. Kako je lijepo čuti od njih, s njihove strane, kad mi na primjer polazimo, kako se to kaže, malo na odmor. Da, poslije to svako naših vjernika u Africi, ali? U Africi, dobro. Ovdje k nama, kod nas, u našu domovinu, Hrvatsku ili Bosnu i Hercegovinu, kad oni kažu pozdravite nam lijepo našu dragu braću i sestre Hrvate, katolik. Eto, to je lijepo. Zato ste vi i ovoga puta i večeras u našoj emisiji, bili ste jedan put gosti, možda je prošlo već, ja mislim, jedno 8 godina, kad ste jedan put bili u našoj emisiji, u našem malom radiju, starom studiju, ali i velike ste poruke i tada odaslali, ne u smislu govora, nego još više svjedočanstva koje je jako potrebno. Zbilja je misionarski poziv, poziv unutar poziva. Danas vidimo fra Filipa i Frante da mnogi nekako se teško odlučuju uopće biti redovnik, svećenik ili časna sestra, a onda ste vi učinili još jedan korak više, na neki način ste učinili ono što danas je teško razumjeti mozgom, nego srcem. Pa mene zanima, evo Frante, počet ćemo sada od vas, kad ste se vi odlučivali za misije, koja je to bila godina? To je bilo još kad sam bio na studiju u Njemačkoj, 70. Uh-huh. I onda, kako je došlo do toga? Zašto na jedan put odlazak u misije? Kako je to bilo? Možete li kratko se prisjetiti tog prijelomnog trenutka koji je rekao Frante, treba ići u misije? Pa mogu, itekako mogu. To je bilo za vrijeme studija. Kako naša provincija nema svoje naukovne institucije, nema bogosloviju, nas je provincijal poslao u Njemačku i tamo smo s Njemcima i sa nekim drugima koji su dolazili u bogosloviju. Studirali smo zajedno, imali smo dobre profesore, što danas mogu potvrditi i zahvaliti Bogu. A bio je jedan tako neki profesor koji je dolazio povremeno i predavao nam misiologiju. Uh-huh. I on je nas toliko oduševio za misije da je nas bilo više koji smo odmah nekako željeli postati misionar. Međutim, to samo tek želje studenata koje se mogu danas pojaviti, a sutra jednostavno ih nema. Međutim,
Kod mene, barem kod mene, to je ostala želja i ja sam se prijavio provincijalu koji je u početku rekao, ako neko hoće ići u misije, mi puštamo u misije, ali treba barem 3 godine biti u provinciji i raditi. Tako je i mene zapalo da budem u konjicu 3,5 godine. Onda smo poslali malo na kurs francuskog jezika, jer dolje se govori francuski. Međutim, kad sam trebao ići, provincijal je malo zatezao. Da, ko je tada bio provincijal? Pokojni naš dragi fra Rufin Šilić. Aha. Međutim, on je htio da me negdje stavi još, da ne idem odmah i tako, kažem ja, fra Rufine, vi ste obećali i ja se držim toga. Ne bih želio da griješite ni vi, a ni ja. On je za sve to, on je ipak pustio, ali uz jednu primjedbu, kaže, znao sam da su Dunjaci tvrdoglavi, ali nisam znao da su toliko tvrdoglavi. A dobro, to je pozitivna tvrdoglavost i upornost. Fra Filipe, vjerujem da je kod vas bilo nešto slično. Kad ste se vi odlučili za misije? Odlučili, kako bi se to moglo sad reći, s obzirom na odluku. Samo sjećam se, dok sam bio u novicijatu kao drugi meštar, pomoćni meštar na Humcu, da su tada dolazili biskupi iz Afrike. Pa su oni nama govorili o misijama i eto, ko tražili, bili smo mogli negdje naći misionara. Ja mogao reći da je tada, tih godina, dakle to je bilo negdje koje godine, 73. četvrte, tada, i tada je pala klica, eto toga ko zvanja misionarskog. Međutim, nije odluka možda ni ubrzo došla, tek nakon kojih 8-9-10 godina. Bio sam prije toga malo i u Konjicu, pa onda je tada na Humcu, onda je u Tomislavgradu. Dakle, jedno 10 tih pastoralnih godina ovdje kod nas u pastoralu, u našoj ovdje crkvi u Hercegovini. I onda je pala odluka, to je bilo 82. da Isus zove, ono, idite, i tada se pošlo. Dobro, evo, divno. Ja ću kazati našim slušateljima da će i oni moći kasnije postaviti vama pitanje. Vjerujem da će nas poslužiti tehnika, budući da se još prilagođavamo na ove nove radijske prostorije Radio Postaje Mir Međugorje, a s nama će biti i fra Stojan Zrno. Jel vi dvojica poznajete fra Stojana? Zajedno ste. Koliko ste dugo zajedno u Kongu misijama? I te kako se poznajemo, dragi fra Mario, možda posebno ja, jer kad sam bio u toj našoj prvoj misiji koja se zove Kajeje u provinciji Katangi, fra Stojan je došao k meni 1987. Ja sam eto prije njega bio već koliko, 4 godine, i kad je on došao, dobro, najprije se nauči taj domaći jezik Kiluba, on ga je brzo i dobro naučio. Pa kad je počeo posjećivati te naše kršćane vjernike po selima, kako ti je to onda bilo, on bi išao, na primjer, tjedan dana, 15 dana, uglavnom pješice, pa kad bi se on vratio, onda bi bili zajedno tjedan dana, tako da on ispriča šta je sve doživio, a onda je bio moj red, isto tako. Pa tako da smo mi mislili u ono vrijeme, ako ima jedna ono, baš idealna misija u Kongu, tada je još bio Zair, da je to bilo tada. S nama je sada fra Stojan, on je morao danas ići do Zagreba, zato ćemo ga lijepo čuti. Fra Stojane, hvaljen Isus i Marija. Vazda Isus i Marija. Kako se na Kiluba jeziku kaže, otprilike, hvaljen Isus i Marija? Pa u njih nema toga religijaznog poziva, nego oni ti kažu ovako, danju kažu ovako mapo, to jest dobar dan, a na večer kekiolova, dobra večer. Evo, mi vama želimo sve to, i dobar dan, i dobru večer, i hvaljen Isus i Marija. Drago nam je da ste s nama. Vi ste sada, fra Stojane, u Zagrebu na liječenju. Kako se osjećate? Neki dan smo se vidjeli na Mladoj misi. Jednostavno, vi ste onako izvana, zbilja, jedan heroj. A vjerujem da je tako iznutra. Pa, nema se šta. Sve je u životu treba prihvatiti
kao normalno. I život i smrt i bolest i sve to dolazi u jednoga dana i najgore je kukati. Bog nam je dao vrijeme i to vrijeme koje nam je dano, da li ćemo živjeti 20 godina, 50 ili 100 godina, nije važno. Važno je proživjeti to, eto, i s Bogom i s drugim ljudima u ljubavi, onako kako kako Bog želi. Da. Vi ste, i to je to. Da, vi ste svjesni da bolujete od jedne ozbiljne bolesti. Vi vjerujem da sve znate što se događa i u vama i oko vas, ali vas ne napušta jedna radost, jedna nada. Odakle ta svježina Duha Božijeg u vama? Pa čuješ, kad mene pitaju što će biti dalje, kako će se dalje, recimo. Ja kažem uvijek, ako bude bolje, ja ću se vratiti u Kongo, u Afriku. Ako bude gore, ja odoh u bolje, odoh u Bogu i nema problema. Da. Evo. Jer zašto bi se, ako mi vjerujemo, zbilja da je Isus naš spasitelj, ako vjerujemo da je On uskrsnuo i da živi s nama i da ćemo i mi živjeti zajedno s njime, dobro, imamo prijatelje, imamo rodbine, imamo sve one koji su nam dragi, ali svaka i smrt je jedan rastanak. Evo, kao što sam ja danas bio u Tomislavgradu, pa evo večeras sam u Zagrebu. Naravno, dolje mi je bilo lijepo, ali i ovdje je lijepo. I tako isto i život, ljudski cijeli život. Nema smisla kukati, jer od kukanja nema ništa, nego radovati se životu kakav je, takav je, i prihvatiti ono što Bog od nas traži. Evo, nema ljepše poruke, ali Frastojane, mogu vas pitati što vama nedostaje od kad ste evo na liječenju i niste više u Kongu na svojoj misiji sa ljudima tog posebnog plemena, nemate tog misionarskog rada, što vam najviše nedostaje od tog ozračja i ambijenta? Pa ja doživljavam to ozračje i taj ambijent, ako ne ujave, onda usnu. Ja često sanjam dolje, da sam dolje i da živim dolje. A osim toga i kad sanjam ove ljude, evo recimo ako tebe sanjam, ja te sanjam da si dolje, da smo negdje dolje i tako. Još do sada, evo, cijelu godinu sam tu i u Hrvatskoj, dolje u Bosni i u Hercegovini. Ali ja nikada još nisam do sada sanjao nekoga da je bio ovdje ili ovdje u Hrvatskoj, dolje u Hercegovini. Uvijek ga sanjam da smo mi dolje u Africi. Tako smo i mi ovi neki drugi. Fra Filipe, slobodno recite. Ovo fra Stojan govori o svome sanjanju. I mi njega sanjamo od ozdol iz Afrike, on ovamo gore kod nas domovinu u Zagrebu. I voljeli bi stvarno, to nam je velika želja, kad bi se to naše sanjanje pretvorilo u stvarnost, da on uz Božju pomoć, da nam se on za kratko vrijeme vrati i da nastavimo dolje posao u Kongu, u njegovoj dragoj i našoj misiji Kimpangi. Evo fra Stojane, ovo je jedan otvoreni poziv. Dobro, to treba pitati onoga koji zna sve, a ja sad ne znam kako će biti, zato teško je prognozirati bilo što. A neki dan sam se malo kušao i našali, baš sa fra Stojanom govoreći, kad smo bili u Zagrebu, fra Ante i ja s njime, ajde ti fra Stojane, pokušaj malo potkupiti te svoje doktore, da dadnu neku propusnicu, neki dokumenat, da se mogne vratiti, pa koliko toliko. Eto, vidite. Dobro, fra Stojan, evo, nećemo vas više zamarati. Htjeli smo da budete dio ove naše emisije, jer uistinu ono što činite zajedno sa fra Anton i fra Filipom i našim fra Petrom i drugim misionarima iz hrvatskog naroda je veliki znak ne samo za našu mjesnu crkvu, nego za sveopću crkvu. Dobro, hvala i pozdrav svim slušateljima. Dobro, bio je to fra Stojan Zrno. Evo, Frante, zbilja je život
takav da trebamo prihvaćati i ono što na neki način nismo se za to spremali. I ovo što fra Stojan u svojoj teškoj bolesti, zbilja ozbiljnoj bolesti, gdje on ne želi također da se o tome pričaju iluzije, nego realnost i stvarnost, on svjedoči takvim svojim stavom da se može u najtežim trenucima živjeti smisleno, imati radost, prihvaćati križ, i čini mi se da je ovo njegova najveća propovijed koju ikad održao. Pa vjerujem da je to tako, otprilike da je to tako, jer mi možemo pričati i propovijedati koliko god hoćemo, ali ako ne stoje djela iza toga, onda je to nešto šuplje, to su praporci što kaže Sveti Pavao. Međutim, trebamo se iz dana u dan pripremati na to. Stojan je vjerojatno dobro pripremljen za te stvari i za te realnosti koje su naše i njegove i svih i svakoga čovjeka. Što god se više približavamo Gospodinu i njegovim patnjama, time smo i mi spremni podnijeti sa svoje strane te patnje, jer znamo da poslije svega toga stoji uskrsnuće i život vječni. Dakle, u tome nema misionara ni nemisionara, svi smo mi misionari, svi smo djeca Božja po krštenju, po vjeri u presveto trojstvo, u Isusa Krista, njegov život, rad, muku, smrt i uskrsnuće, i on nas ne ostavlja, on je među nama, mi svaki dan slavimo svetu misu i upravo to je to što nas drži sve, ne samo nas u misijama, nego sve vas ovdje, i to je ono što veže, to je onaj cimenat koji veže kršćanstvo. Ako toga nema, onda ćemo biti slabi i beskrvni kršćani. Fra Filipe, meni uvijek onako kad razgovaramo o prošlim vremenima i u našim krajevima, starija čeljad će kazati kako se bilo radosno. Željno nekada i kruha, nije se imalo, ali se bilo radosno. I onda kad slušam vas misionare iz Afrike i o tim pričama kako su ti ljudi dolje radosni, to vidimo i u ovom dokumentarnom filmu koji je o vama načinjen, i vidim da se ljudi raduju, a doslovce su gladni. Što nam to danas poručuje? Da smo mi danas prestali biti radosni zato što su nam želuci možda puni, što smo se previše opteretili materijalno. I kakva je ta zbilja misionarska radost tih ljudi dolje s kojima se vi svakodnevno družite? Veseli su. To je stvarno istina, to je točno. Da su oni dolje naši ljudi, plemena Baluba, najčešće radosni. I oni kad vide možda koji put i nas da onako nismo raspoloženi, tako nisu zadovoljni naravno i pitaju se šta li je, koji je problem i tako. Ali oni su uglavnom da radosni. To što veliš, makar nemaju dovoljno ni jesti, ali oni se raduju u toj nekoj nestašici. Nekako drugačije shvaćaju život nego naši ljudi ovdje u domovini. Ovdje, ako se nešto nema, onda odoše sve misli u tom pravcu. Nema se i kako to imati, kako to nabaviti. Koda se zaboravilo biti. Ne znam da li će naš svijet razumjeti ovaj glagol biti. Ono baš, ja mogu biti radosno onako, ako i nemam sve. A opet ne vidim, eto barem ovih dana koliko smo malo na odmoru, ne vidimo da su to neke velike nestašice, tako da bi zbog tih nestašica moralo biti neko nezadovoljstvo. Može se biti zadovoljan i s onim malo što se ima i biti radostan. Da, očito ako nismo u sebi ispunjeni, uzaludno je s onim što nas izvana ispunja. Frante, kako vi njima prenosite te prve poruke? Recimo kad ste vi tek došli u Afriku i susrećete se s čovjekom koji nikada nije čuo za Isusa Krista ili je samo možda slučajno nešto čuo u legendama. Koji je to pristup? Evo, zbilja je to zanimljivo čuti kako prići čovjeku koji nikada nije živio kršćanstvo, ne zna što su kršćani, ne zna tko je papa, ne zna tko je Isus Krist. Odakle početi? Pa treba početi s onim što je vrlo važno i nužno potrebno. Treba znati razgovarati s njima.
možemo se mi nasmijati, oni vide da smo prijateljski raspoloženi. Međutim, to nije dovoljno. Trebamo govoriti njihov jezik. Zato je nama bilo najvažnije kad smo došli dolje, da naučimo njihov jezik s kojim oni govore, s kojim se oni, na kojem oni i mole, na svoj način, na kojem se i svađaju i sve moguće. Dakle, trebamo progovoriti njihovim jezikom. I kad jedan misionar počne razgovarati onako slobodno sa svijetom, na njihovom materinskom jeziku, tada je lako reći ono što se hoće reći. Tada oni vide da smo mi upravo zato jezik, da njima pomognemo. Kao most, kao most. Kao most, jer riječ je sišla na zemlju, postala čovjekom. Dakle, ta riječ treba postati u nama, njihova riječ utjeloviti se i u nama, a i u njima. Onda im naravno govorimo o Bogu, o Isusu Kristu, o svemu onome što sadrži naša svijeta vjera. Fra Filipe, recite. Ovo što reče fra Ante, to je stvarno tako. Ovo što se tiče jezika. Prvo, kad oni vide da smo mi počeli učiti njihov jezik, to je već onaj prvi korak, oni će nas zavoliti preko toga. A posebno kad počnemo govoriti koju riječ, koju rečenicu, onda puno smijeha i tako. A kad nas preko toga našega učenja zavoli nakon mjesec, dva, tri mjeseca, koliko li, onda što ti god njemu rekneš, s obzirom na vjeru o Isusu, Isus spasitelj, Isus vas voli, Bog vas voli, evo mi smo došli to vam kazati, onda se to prima od prve se. Što onako najteže oni prihvaćaju od kršćanstva i poruke Isusa Krista? Znamo da mnogi kod nas ovamo onako teško prihvaćaju ono kad Isus kaže uzmite križ, pođite za mnom. Možete li neke stvari pobrojati koje oni u svom mentalitetu možda i u stilu načina ne mogu razumjeti i početi živjeti onako kako to Isus poručuje? Pravante, ajde ti odgovori sad na ovo pitanje, malo je teže. Nije to uopće, nije teško odgovoriti. Mislim, imaju oni svoje stare, mi njih zovemo pogani, ovamo se kaže pogani, ali oni nisu pogani, baš pogani ono. Oni svi vjeruju u Boga. I oni su na svoj način vjerovali u Boga i njihovi pređi su vjerovali u Boga, ali na jedan drugi način. Oni su uvijek tražili Boga. Međutim, kad im se prikaže Bog, kršćanski, pravi Bog, onda ima stvari koje se kose sa ovom vjerom, u kršćanskom vjerom, jer oni su, tražeći Boga, sigurno nisu imali pravi putokaza. Oni su ono što su naslijedili od svojih pređa, toga se držali, a mnogi se i dan danas toga drže. Mnogima je to zapreka da uđu u crkvu, iako će oni vjerovati i u Isusa Krista. Vjeruje u sve ono što mi izlažemo i sve ono što se nalazi u katekizmu. Međutim, ta životna situacija ih ne dozvoljava im da uđu, da budu potpuno članovi crkve. Recimo, mnogoženstvo. U tome se ne može ljudima nametnuti onako kako bi mi nekada u svojoj zeloznosti željeli da oni, recimo ako ima više žena, pa da otpusti sve, ostane samo s jednom. Da, koliko žena oni imaju onako, uobičajeno, koliko imaju žena? Sada je redovito monogamija, sada. Međutim, iako se nalazi puno slučajeva se može još naći gdje ima i po više, po dvije, po tri žene. Međutim, oni ako su prijateljski i ako vjeruju u evanđelje i prijateljski nastrojeni prema crkvi, prema nama, oni jednostavno ne mogu to svoje stanje tako radikalno promijeniti, nego puste da njihova djeca budu slijede vjeronauk, da se krste i tako se povećava crkva, a oni jednostavno slijede sve ovo, idu na namise redovito, slušaju propovjedi, možda još s više pažnje nego drugi. Međutim, ta njihova situacija im je jednostavno ne mogu
prihvatiti da budu radikalni. Ovo što Frante reče, možemo dodati odmah i primjer, da bude još razumljivije to što se tiče njihovih običaja ili njihova, ako što mi kažemo često, mentaliteta toga plemena Baluba. Naprimjer, mladi se oženio. I, dobro, nakon nekoliko godina bilo je vjenčanje u crkvi i život normalno teče i rađaju se i djeca, prvo, drugo, treće. I sad, ako taj mladi muž vidi da je njegova supruga, njegova žena, da je malko kao i oslabila, da neće moći roditi i četvrto i peto, jer oslabila je, onda će on teško popustiti toj kušnji da ne bi tražio i drugu koja bi rodila još djeci. Dakle, da onoj djeci koju već ima s ovom ženom, s kojom se vjenčao, s kojom je u braku, crkvenom, katoličkom, kako treba, on će tražiti i drugu da podigne potomstvo, da djece bude i do desetero, a i više. Eto, to je ono. I sad onda, kad se vidi ta stvarnost u njegovoj obitelji, on kad ima tu drugu ženu već, ima javno, s njome živi u istoj kući, s onom, recimo tako, prvom, s onom pravom, vjenčanom, e onda tu uglavnom nastupaju naši crkveni pokreti koji ima mnogo i za odrasle i za mlađariju i za djecu, i onda oni se njima približe, njemu zapravo mužu, da mu kažu ipak tako to ne smije biti, mi smo vjernici, mi smo katolici, naša katolička crkva a to ne dopušta, i onda najvjerojatnije za neko vrijeme, nekoliko godina, da će on onu drugu kao napusti, reći ti se vrati svojim roditeljima, a ja ću ostati s onom svojom prvom ženom, eto da se mogne ipak pričešćivati, znači primati sakrament. U prijevodu, trudite se na neki način pokušati da pomalo i taj kršćanski katolički moral uvedete kod njih, znam da to ide teško. Malo prije ste rekli da su oni religiozni po svome prirodnom i nagnuću karakteru, da vjeruju, ali ima puno i toga magijskoga vraćanja i čaranja. O tome sam nekada i s misionarima drugim pričao. Je li se pomalo tome staje na kraj, da to vračarstvo, magijske prakse pomalo idu po strani, a da zbilja oni vjeruju da je Isus Krist najmoćniji? A moramo kazati da je taj problem, možemo kazati i ovdje kod nas, jer ima i ovdje puno ljudi koji se bave magijom, vidovnjaštvom i horoskopima, ne znam nije čim sve ne, a isto se tako za sebe kažu da su vjernici. Evo Frante, kako je to dolje situacija? Najvjerojatnije da se to umanjuje, iako ne može čovjek biti nikada siguran da onaj, čak i onaj koji dolazi na pričest, da nema nešto u džepu što ga posjeća na njegovu djedovsku vjeru. Ono što se naziva fetiš. Da, fetiš. Da. Toga ima, međutim, recimo kad su oni u crkvi, kad se pjeva, kad su zanosu, onda ništa ne postoji nego Isus Krist, kralj, kralj svega. Međutim, ta oduševljenost splasne kada dođu poteškoće. I recimo, pogotovo obiteljske poteškoće i bolesti i tako, ako ne može imati, ako nema ozdravljenja na ovaj način kojega mi pružamo preko lijekova, onda se ide pomalo onima koji, tako reći, mogu pomoći, kao što se i kod nas to događa. To je polako, ali ja mislim da ih je malo. Vas tu pitaju za savjet, što učiniti, smiju li to učiniti, ili onako malo to krišom rade skrivečki? O, dragi fra Mario, oni to znaju već unaprijed da to ne smiju. Neće to oni doći pa nas pitati smijemo li, znaju oni da ne smiju. I zato se obično po noći se ide tamo, ne ide daleko, i naravno je da bi svaki od takvih ti osoba, ti naših vjernika, kršćana tamo, željeli da se to ne sazna. Ali
sve će tajne biti znane, pa, pa se i to čuje, a to isto da oni znaju da ne smiju, oni kasnije kad se ispovijedaju, onda u svojim grijesima napominju i to, kažu i to, učinio sam to i to, išao sam kod vrača, eto da, da mu Bog oprosti u sakramentu ispovijede. Mnogi misionare shvaćaju kao one koji su dolje i socijalni radnici, karitativni radnici, prosvjetitelji, ali ne smije se zaboraviti ona prvotna vaša uloga, a to je da ste vi poslani po Kristovom nalogu. Idite po svem svijetu, propovijedajte evanđelje, krštavajte i tako dalje u moje ime, u Isusovo ime. Ali vi, bez obzira na to, jednostavno morate ljudima pružiti i kruh. Ima i to jedno i drugo. Gladan čovjek teško može možda razumjeti neke vrijednosti druge. I jedno i drugo, Mario. To je, jer mi svi znamo da je Bog Otac šalje Sina na svijet da spasi ono što je propalo. Sin nam daje Duha koji je prisutan u njegovoj crkvi, koji je prisutan kod svakoga krštenika, samo ako je svjestan. Jeli? I dakle, idite po cijelom svijetu, ne znači ići samo u Afriku, cijeli svijet, to je cijeli svijet i ovdje i tamo i svugdje. Dakle, to je ta misija crkve. I ta misija se temelji na vjerovanju u Isusa Krista, vjerovanju objavi, vjerovanju svega onoga što smo tolike godine i učili i što smo vjerovali. Jer samo znati, to nije Bog zna šta, to je veliko, ali nije dovoljno. Treba vjerovati i slijediti to. Dakle, kao takav, kao vjernik, mi se na neki način moramo poistovjetiti sa svakim čovjekom, jer svaki je slika Božja, i onda one koje imamo u svojim misijama, kad ga vidim da je on gladan i da je neishranjeno dijete, dakle, trebam, ne mogu ja reći da ga vjerujem u Boga ako njemu neću pomoći. A takvih ima puno i baš je ovo zgodna prilika da, da se kaže da mi očekujemo od kršćana, od vjernika, katolika ili bilo koji su ovamo, koji mogu nešto pomoći za takve da pomognu. Jer ima puno djece, ima djece koja umiru od gladi. To ne znači da se tamo nema ništa pojesti, međutim dijete kad oboli onda ne može jesti bilo što. I u tom slučaju po selima ima takve djece kojima samo trbušić raste, a oni postaju žuti kao Kinezi, recimo kineska boja, i čak i kosa im postane žuta. To znači crnac kome kosa postaje žuta, to je već otišlo daleko i teško ga se može ispasti. A mi imamo u svojim misijama i kod fra Filipa i kod mene imaju, imamo to, kako se kaže, pomoć za izgladnjelu djecu. Kod mene nema baš toliko dobro organizirano, jer sad sam u misiji koja je tek početak misije, u početcima. Ima tri puta tjedno se pravi jedna kaša koja je vrlo hranjiva, a sastoji se od kukuruznog brašna, ulja, šećera, soje. Soja, da. Soje, i soja je vrlo važna tu, jer oni nemaju dovoljno proteina, ta djeca. Imaju onaj manjok koji matere dadnu, dijete je obično na leđima, a majka cijeli dan je u polju. Kad se to usporedi, to, to se ne može ni usporediti sa ovim životom ovamo. Ona koliko, koliko uradi u polju, toliko će imati za prehraniti svoju djecu. Međutim, godina zna i izdat i nije uvijek ono kako treba. Nekada ima lopova koji odnesu sve i tako. Onda kod nas je na vratima uvijek ima oni koji traže pomoć. A mi ne možemo pomoći ako, vam, ako nam odavde ili negdje iz Europe, kršćanske Europe, ako nam ne stigne kakva pomoć. A onda ja vjerujem da se vi na neki način u sebi zgražate, možda na manjštini to i ne pokazujete kada vidite
ovdje u domovini i po Europi bačene napola odgriznute sendviće, hrana se baca, jednostavno ljudi uz ono što se skuha traže nešto dodatno, a gledate s druge strane ljude i dječicu koja umiru jer nemaju ni te otpatke. Bila je slučajeva, Mario, dođe mi dijete, kaže, hoćeš mi dati malo kruha da ja oprobam kako to izgleda. Da. Evo, to je to. Sigurno, fra Filipe, treba ovdje još više, čini mi se, buditi svijest u ljudi da se može, možda svaka obitelj, kazati, evo, napravit ćemo jednu malu kasicu, pa ćemo gledati da nikada ne bacamo kruha, da jednostavno dovoljno odrežemo, da gledamo da meso ne bacamo, da ne bacamo namirnice, da budemo zbilja ono disciplinirani, pa ćemo onda tako nakupiti i prehraniti sigurno jedno dijete najmanje, u Africi možda i više njih. To bi bio pravi pogodak, skoro bi se moglo reći dvostruki. S jedne strane, ono što bi se eto kao uštedilo, moglo bi se poslati djeci u Africi, a s druge strane to pomaže za odgoj i same djece koje ostaju ovdje, da ta ista djeca znaju da tamo ide daleko u Africi, da ima puno djece, milijuni, i zna se da i nadam ko zna koliko umire, a mi svojom pomoću mogli bi spasiti barem jedan određeni broj. Htio sam naprantno dodati još što sam mislim shvatio u tvom pitanju, Mario, što se tiče navještaja radosne vijesti, da bi to trebao biti ko prvi zadatak, prvi posao misionara. Mislim da smo mi toga kroz ovi naši 30-40 godina itekako svjesni. To nam je prvi posao. Ono smo malo prije rekli, učenje jezika, a onda kad naučimo jezik, onda se poruka evanđelja preko toga jezika daje, ali prenosi na te naše ljude dolje, pleme Baluba. I tu nam pomažu i oni sami. A tko su to prvi? To ste vi čuli toliko puta. To su vjeroučitelji katehete i pastoralni animatori. Još k tome treba dodati starješine kršćanskih zajednica. Jer misionar ne može biti posvuda, može biti, na primjer, nedjeljom u jednoj misiji ili najviše dvije, tri, da rekne dvije, tri mise, ali ona druga sela ostanu i tamo je već tako to uređeno da starešina kršćanske zajednice uz pomoć svoga katehete, a opet i njih dvojica uz pomoć svoga vijeća, oni se brinu da svake nedjelje, zna se u koliko sati, u koje vrijeme, da ima služba riječi. E tu čak i ova starješina zajednice oni propovijeda, treba biti za to spreman. Onda mi preko godine organiziramo seminare, tako mi možemo reći, jel ne Frante, seminare za te koje najprije treba oformiti da oni znadnu pravo, ono baš kako treba, u čemu se sastoji kršćanska vjera i onda da oni mogu u svojim kršćanskim zajednicama svetu vjeru prenositi. Prvo njih evangelizirati da bi oni mogli druge. Dragi slušatelji, ovo je emisija Agape, program Radio Postaje Mir Međugorje. S nama su u studiju fra Filip Sučić i fra Ante Kutleša, naši misionari, članovi Hercegovačke i Franjevačke provincije. Sada su na misijama u Africi, u Kongu. Malo ćemo samo zasvirati, potom ćemo još razgovarati, jer imam puno toga još pitati naše drage misionare, pa ostanite i vi i dalje uz nas. Svanuće sunce i njima svanuće dan, nestaće zavjesa tame, nestaće panivi san. Tamo gdje palme cvatu, tamo ja želim poć, ja želim svijetu reći, kralju je Gospod Bog.
tamo gdje palme cvatu, tamo ja želim poć. Ja želim svijetu reći, kralju je Gospod vod. Radost će smijeniti tugu, prekriti svaku će bol. Tamo gdje palme cvatu, tamo ja želim poć. Ja želim svijetu reći, kralju je Gospod Bog. Tamo gdje palme cvatu, tamo ja želim poć. Ja želim svijetu reći, kralju je Gospod Bog. Dragi slušatelji, ovo je emisija Radio Postaje Mir Međugorja Agape. Slušamo razgovor koji smo imali s hrvatskim misionarima u Africi, u Kongu, fra Antom Kutlešom, fra Filipom Sučićem i pokojnim fra Stojanom Zrnom. Drago nam je čuti ove naše misionare kao poticaj našeg misionarskog djelovanja. Poslušajmo što smo još s njima razgovarali. Dolazak u domovinu uvijek je radostan i vjerujem da se radujete mladim misama, novim fratrima, oblačenjima. Rado na tome sudjelujete. Evo, fra Filipe, onako, dok vi gledate te mladiće koji stasaju, koji žele biti zbilja Kristovi misnici, što vi onako promišljate, što osjećate? Možda se vraćate u svoje misništvo, ali opet se sad radujete njihovome ređenju, počecima onoga navještaja koji vi ove toliko godina činite. Skoro da ne razmišljam ništa, nego živim onu dragost, na primjer, koju sam neki dan i osjećao i nastavio osjećati kad smo bili na Humcu, kad je bilo zavjetovanje naše šestorice braće, pa to je bilo nešto vrlo lijepo, divno. Divno da se šest mladića, da se to oni zavjetuju, obećavaju Bogu svome, obećavaju Isusu da će se truditi, eto, najprije godinu dana da budu pravi prati, pravi franjevci, onda s Božjom pomoću bit će dobro i poslije. A na poseban način bilo nam je drago svima koji su te večeri bili u crkvi na Humcu, kad je naš najstariji fratar Pravinko, kad je i on došao, izišao iz sakristije da im čestita. I onda njih šestorica, jedan po jedan, prilaze k njemu gore, bilo su 2-3 stepenice, koliko on nije mogao sići, pa oni idu k njemu gore da im on čestita, da im požele ono sve najbolje. To je možda malko i neke i male suze, radosnice izazvalo, jer to je naša franjevačka budućnost. A k tome, može Prante dodati ono smo neki dan doživjeli na Posušju. A na Posušju je bilo predivno, stvarno. Tamo ih je bilo petorica, mladi koji prvi put obukoše franjevački habit. I to nama daje uvijek elana i zadovoljstvo, duhovno zadovoljstvo. Iako mi dolje imamo puno onih koji ulaze u franjevački red u našoj dolje crkvi u Kongu, tako da dolje ih je malo više nego ovdje, ali kad gledamo ovaj franjevački red koji se negdje trne, a na drugoj strani cvjeta, ipak ne možemo niti smijemo izgubiti onu pouzdanje u Boga, jer Bog može i od kamenja načiniti Abrahamovu djecu. Dolje ima u novicijatu 17. sada. A to je jedna provincija za dvije države, iako je Kongo je kudi kamo veći od, recimo, Hrvatska, BiH, da. I šta ja znam. Evo da kažem samo jednu
malu usporedbu. Kongo ima 2.345.000 kvadratnih kilometara. 2.345.000. Dakle, 40 puta Hrvatska. A Hrvatska ima 56.000. Dakle, i sve to treba obići, da. Misionari trebaju stići. Neki dan smo imali ovdje provincijala ove provincije, Aleksa, per Alex, tako ga zovu, jeli? I omogućili smo mu da dođe malo ovamo, a njegov motiv je bio i želja mu je bila da dođe na grob pokojnjeg fra Joze Vasilja, moga kolege, koji je dolje bio 12 godina i vršio službu profesora, rektora, provincijala. Bio im je kao i otac i majka. I puno njih koji su još i sami provincijal, imali su ga kao profesora i o njemu se ništa drugo ne govori nego dobro. Pa prema tome trebamo biti ponosni i zahvalni Bogu što nam ga je dao, što je i sticajem okolnosti je stigao dolje i obogatio je Franjevački rijet sigurno sa mnogim zvanjima. Ima mnogih koji kažu da su oni zvanje pokojnog fra Joze. Sigurno svima nam je to na ponos, a taj dobar glas o fra Jozi živi i ovdje u Hercegovini, rekao bih i svugdje gdje je on kročio i djelovao i radio, ali treba nam novih fra Joza Vasilja, treba nam novih fra Filipa, Franta, fra Pera, fra Stojana i tako dalje. I fra Marija. Dobro, ali recimo sada ipak o misijama. Kako danas fra Filipe mladim fratrima, mladim svećenicima, časnim sestrama, pa onda možda i vjernicima, laicima, u srce staviti tu potrebu misli na one koji su daleko od ovog našeg europskog stila života i ipak je dolje još uvijek potrebno misionara koji donose sa sobom ne samo kršćansku poruku i radosnu vijest, nego i stil života i vrijednosti i kulturu i prosvjetu i jednostavno ste im dolje baš ovo što je rekao Frante, kao fra Jozo i otac i majka. Jer ipak se osjeća malo, imamo čini mi se manje misionara. Osjeća se i to je stvarnost da ima manje misionara, ali ne bi trebalo tako biti. Trebalo bi biti i još više, jer misijske potrebe su stvarno velike. Dobro, ovo što reče fra Ante, ima i dolje u Kongu fratara, koliko sjećam da bi broj mogao biti 170. I kako fra Ante reče, 17 ih ima u novicijatu, bogoslova imaju 80. Dakle, već je to jedan veliki broj i s Božjom pomoću oni su već i preuzeli jedan veliki dio posla, ali misijski, onaj klasični dio posla, misijski, ostaje i dalje. Zato naša molitva, tako ću reći, naša molitva, dodajem i molba, mladim fratrima, dakle molitva na tu nakanu da Gospodin preko naše molitve nađe oni koji će danas sutra biti spremni pomoći. Već Frante i ja ugodina smo. Frante već 38 godina dolje u misijama, ja malo manje 29, fra Pere koliko 27. Dobro bi bilo, lijepo bi bilo, poželjno bi bilo da se nađe i novi misionara, jer misijski posao je još velik. Mi mislimo oko prilike ovako da dolje u Kongu može biti još, dakle samo u Kongu, oko 10 milijuna, kako malo prije rekao smo, koje nazivaju poganima, ali nisu oni pogani u nekom smislu onome prijašnjem, dakle oni koji još nisu kršteni. Dakle, takvima bi trebalo otići i njima donijeti radosnu vijest kao smo to učinili za ove koji su već pokršteni. Dakle, oni čekaju na nas i mi znamo toliko puta doživjeti i Frante i fra Stojana i fra Pere da iz nekog određenog sela dođu k nama moleći nas dođite i k nama. Jer od postanka svijeta
preciznije, otkad postoji naša sveta kršćanska vjera, konji misionar nije došao. Eto, da se i to znate. Da, nisu vidjeli svećenika, nema onda svete mise, nema sakramenata, izbilja je tu tako potrebno poći. A što onako mogu učiniti obitelji? Mnogi nas sada slušaju, vjerojatno se pitaju u svom srcu i otac i majka sa svojom djecom. Evo, što mi možemo učiniti? Vjerojatno vas sad pitaju onako naglas da vama misionarima barem olakšaju, pomognu. Nešto smo kratko rekli da mogu pomagati, ali osim molitve, kojim konkretnim načinom Franta i Fra Filipe mogu vam pomoći? Molitva naravno dolazi na prvom mjestu, jer mi smo crkva i jedno tijelo. I ta crkva treba biti u toku. Recimo, ako čovjeka boli negdje na noga, peta ga boli, a on ne osjeća u glavi, onda tu nema, to je već znak jedne vrlo opake bolesti. Tako je se, guba je takva. Čovjek je ne osjeća. Dakle, da u crkvi ne bi bilo gube, trebamo mi, ono što Filip veli, treba novi misionar, trebamo mi, posebno bi ja naglasio da se crkva upozna, da zna kako joj je u Africi, a kako joj je ovamo. Da se ta svijest o jedinstvu što više u tijelovi, u pameti i u srca svih kršćana, jer to je možda, mnogi to izbjegavaju, ne žele znati kako je dolje, recimo kad se kaže da ima dolje bijede, nekako bijeda dira čovjeka u srce i ne da mu normalno ni spavati, ni normalno jesti. Tako i nama vrlo teško dolje, to možda o tome i ne pričamo često, teško je nama biti siti među onima koji su gladni. Iako oni za nas, recimo kad mi posjećujemo sela, oni za nas spreme ono što imaju najbolje. Ako njih nema onaj meni koji postoji ovamo i razna ta jela, ne, to je manjok, pura od manjoka, ako ima malo zelja ili malo mesa, da, to je uvijek isto. A najredovitije je kokoš, a kokoš je bogatstvo. Ako spremi kokoš, znači da nas gledaju kao najveće prijatelje, kao najveće dobročinitelja, ako ćeš i tako. Dakle, taj misionarski duh bi trebao biti možda danas kad nema misionara od ovda koji idu dolje, ali bit će od ozdol koji dolaze ovamo i trebamo gledati takve, zanima se za njih. Što s njima treba? Recimo imamo oko 80 bogoslova. Pa treba se zamisliti. Da, teško je to prehraniti. Pa naravno, upravo to. I ovaj provincijal kad dođe ovamo, on kad kaže da ima 80 bogoslova, treba li nešto drugo reći, da i on treba opskrbiti sa hranom ili nečim što je najnužnije. Dakle, ne može se tu govoriti o nekom jedinstvu u crkvi ako neki gladuju, a drugi siti. Fra Mario, molim riječ. Može. Kad ovo Frante spominje bogoslove, da ih treba prehraniti, to je to. Ja se u isto vrijeme sjećam prije 2 godine kad nas je došao dolje posjeti naš provincijal Fra Ivan Cesar sa svojim pomoćnikom Fra Dragom našim Vujevićem. Onda smo, kad smo bili u Lumbašiju, otišli u posjet novicijatu. E, u novicijatu je bilo oko 17 novaka. Bio je to početak 9. mjeseca. Novaci još bili neobučeni. A zašto neobučeni? A trebali su biti obučeni već početkom 7. mjeseca. Nisu imali sredstava da kupe platna za habite. Pa su čekali dok se ta sredstva nađu, da bi im se skrojili abiti i da onda mogu popravo ući novicijat. Evo, dragi Bože, lijepo je, koliko je god je na neki način i tužna ta činjenica, ona je danas i lijepa, smiješna. Da ljudi žele biti fratri, da nemaju novaca i sredstava da sašiju habit. To je pravo siromaštvo, češće. Da. Evo, čini mi se, to je to. Kao današnje evanđelje, kada riječ Božja padne na plodno tlo, odmah donosi roda.
Čini mi se da nismo odgovorili dovoljno na prvo pitanje iz čitnika. Mm-hmm. Da, da. Od gospođe koja se interesirala za pokojnog fra Jozu Vasilja. Franto je već malo govorio o svome kolegi. Ja bih samo dodao da Bogu hvala, imali smo misao, imamo misao i na tome radimo, da uz pomoć Božiju napišemo i knjigu o našem pokojnom fra Jozi, svjedočanstva o njemu dok je još bio ovamo u domovini i u Bosni i Hercegovini i u Hrvatskoj. Taj dio knjige, o tome se brine naš dragi fra Ivan Duganđić, koji je isto na Čitluku, sigurno ga gospođa poznaje i viđa možda i svaki dan. A drugi dio, mi dolje iz Konga isto pripremamo, pa ako Bog da ovih dana, gledat ćemo gdje ćemo se kojega dana vidjeti, susresti, da i prvi i drugi dio da nekako sastavimo i da vidjet ćemo kad će knjiga. Dakle, svjedočanstva o životu svećenika, fratra, pravoga Franjevca, koji je kud je god prolazio, bilo ovdje u domovini, bilo dolje u Kongu, ostavljao tragove jednog pravoga svećenika. I kad čitate ova svjedočanstva i običnih vjernika, i časnih sestara, i fratara, i diocezanskih svećenika, nakon svega toga možete reći stvarno Bogu hvala da smo imali jednog takvog subrata svećenika našega dragoga fra Jozu Vasilja. Ništa ljepše čuti, svima nam to zbilja služi na ponos i poticaj. Privešćemo emisiju kraju, do kraja su još 2 minute i 15 sekundi. Zbilja nisam od toga da govorim o nekakve poruke, nego možda pozvati ljude, evo, molite za misije, misionare osobito, i činite ono što možete. Mali dar, mala korica kruha koja se može uvijek dati u župni ured za misije misionare. Točno naglase, želimo dati ovo za misije misionare i sigurno će doći do vas. Frante. Ha, upravo to što si rekao, Mario, to je to. A ja bih podvukao još nešto, da se čita što više i radosna vijest. U njoj ima sve, imaju sve informacije o misijama, a kako danas svi imaju internet, mogu naći to čak i na internetu, i da budemo što više povezani, da znamo gdje boli, a gdje je dobro, gdje nije dobro, i tako ćemo moći da to tijelo Kristovo, crkva njegova, ide naprijed i da bude prava. Ipro, Filip? Ja bih samo kratko dodao da se svi sjetimo, svi koji smo kršteni, da nas naš sveti sakramenat krštenje obvezuje, ovo stvarno podlačim, naglašavam, obvezuje, da i mi tamo gdje smo budemo misionari. Ne možemo svi ići tamo daleko, bilo Afrika, bilo Azija, bilo Amerika, bilo Australija, ali možemo biti misionari tamo gdje jesmo, počevši od kuće, a na poseban način preko molitve. Eto, tako je to bilo, poštovani slušatelji, prije dosta godina, kada smo imali emisiju s trojicom naših misionara u Africi. Ovo je emisija spomen na pokojnog Frantu Kutlešu, koji je preminuo 17. travnja ove godine. A sad poslušajmo jednu njegovu propovijed koju je održao prošle godine, 3. studenoga. Tu nam on govori kako nas Bog dolazi spasiti i obratiti. Pa poslušajmo. Draga braćo i sestre, Sin čovječi je došao da traži i spasi što je izgubljeno. Tijekom cijele povijesti odvija se čin spasenja. A spasenje ima svoj vrhunac u Isusu Kristu. Bog je stvoritelj svega, ali i ljubitelj stvorenoga. Nije neko hladno biće, ravnodušno prema svijetu. Iako ne treba svijeta, stvorio ga je, ljubi i obogaćuje, učinio ga je dionikom božanske savršenosti. Ova se ljubav ne očituje samo u stvaranju svijeta, nego i u njegovu uzdržavanju.
Njegov besmrtni duh prožima sve stvoreno. Bog je svijet stvorio iz ljubavi. Međutim, prekršajem jednoga dođe osuda na svijet, na sve ljude, a tako posluhom jednoga dolazi opravdanje na sve ljude. To je opravdanje doživio, kako čitamo u današnjem evanđelju, onaj nadcarnik Zakej. On je jednostavno želio vidjeti, susreti se s Isusom. Bilo je to u gradu Jerihonu, na prijelazu u Siriju. Tu je on bio na službi kao carinik, i to nadcarinik. Bila je to unosna služba, pa je Zakej bio veoma bogat čovjek, ali isto tako vrlo omražen kao službenik rimskog okupatora. Osjećao je da ga bogatstvo ne usrećuje i ne zadovoljava, što pomaže puna blagajna ako je srce prazno. Novac mu nije mogao ispuniti unutarnju prazninu. Osim što je unutra bilo prazno, bilo je i ranjeno. Ranjeno od svijesti da novac koji je u blagajni nije dolazio uvijek na najbolji i najpošteniji način. Njegovi sugrađani smatrali su ga javnim grešnikom koji nema prava na mesijansku nadu, na ulazak u kraljevstvo. Kad je Isus prolazio kroz Jerihon, grad je bio pun hodočasnika. Prolazio je i Zakej. Iako je imao puno posla, sve ostavlja i želi vidjeti Isusa, o kome se toliko govori. Zaželio je vidjeti toga sveca Božijeg. Bio je niska rasta i popne se na smokvu da ga bolje vidi, a možda i susretne Isusa. To je bio prvi korak. Međutim, Isus je vidio njega, pogleda prema njemu i reče mu, Zakeju, žurno siđi, danas mi je boraviti u tvojoj kući. Zakej žurno siđe i primi ga sav radostan. Svi koji to vidješe, stadoše mrmljati govoreći, čovjeku se grešniku svratio. Zakej u tom susretu s Kristom u svojoj kući postaje bolji. Božije ga je milosrđe zahvatilo i on postaje drugi čovjek. Želi odmah popraviti sve što je krivo učinio. Ako je koga prevario, želi nadoknaditi četverostruko. Dakle, puno više nego što to židovski zakon propisuje. Ne zatvara se više u sebe, što je prokletstvo bogataša, nego se otvara Bogu, što je bogatstvo siromaha. Zakej je ispunjen ljubavlju i radošću. Tako i cijela njegova obitelj, jer veli Isus, danas je došlo spasenje ovoj kući. Zakej se nije smatrao dostojnim da mu Isus obrati pozornost. Nije bio nametljiv. Njemu je bilo važno da vidi Isusa. Možda je priželjkivao ono što se dogodilo, ali Isus je njega primijetio i to se pretvara u susret u Zakejevoj kući, u kući javnog grešnika. Isus ulazi u kuću i objašnjava svima koji su ga pratili, danas je došlo spasenje ovoj kući, jer i on je sin Abrahamov. Da sin čovječi dođe potražiti i spasiti izgubljeno. I naš je život neprestani susret s Bogom, s Kristom. Koliko smo se puta susreli s njime u Euharistiji, po sakramentima,
po riječima Svetog Evanđelja u kojima nam On izravno govori, a i sama vjera, ukoliko nam je živa, neprekidan je susret s Bogom. Postoje i povlašteni trenuci osobitog susreta s Bogom, kao što su oproštenje grijeha, sveta ispovjed, ponovno posinjenje s Gospodinom, razne posebne milosti koje nam Bog daje. Sve su to nastojanja Boga da nas jače privuče k sebi, da nas spašava jer nas ljubi. Naš odgovor Bogu, to je naš cijel život. Zakej je odmah odgovorio Gospodinu na milost i na poziv. Nije čekao niti oklijevao. A kako se mi ponašamo poslije susreta s Gospodinom? Ako smo doista svjesni da smo se susreli s Gospodinom, onda će se to odraziti u našem životu. Tako iz iskustva znamo da iza pojedinih povlaštenih trenutaka u životu mi postajemo bolji, kao na primjer iza dobre svete ispovjedi, ipak neko vrijeme budemo bolji, a onda možda popuštamo. Zato se trebamo truditi da neprekidno nastojimo odgovoriti Bogu na njegov poziv, jer nam On neprestano govori: danas mi valja biti u tvojoj kući. Zakejeva kuća postaje simbol crkve Božije, naroda spašenog i ujedinjenog u ljubavi Kristovoj. Naroda koji, kao i Solunjani, čeka dan Gospodnji, njegov drugi dolazak i susret poput Zakejeva, ne više po vjeri, nego licem u lice. Solunjanima je bilo važno znati dan kad će se to dogoditi. Sveti Pavao ih upozorava, neka se brinu da budu spremni za njegov dolazak. Isus je prisutan kao domaćin i kao sustolnik na euharistijskoj gozbi, na kojoj stvara bratsku ljubav i ispunja srca radošću i mirom. Tu se mi osposobljavamo za djelotvornu ljubav koja se očituje u ljubavi prema siromasima, kako nas poučava Zakej. Naše nedjeljno okupljanje u nama raspiruje iskru milosrđa i praštanja koje smo i sami u susretu s Kristom doživjeli. Isusovi su kritičari rekli: čovjeku se grešniku svratio, i grešnik Zakej učinio je sve da to više ne bude, da krene drugim, boljim putem. Isusovi kritičari to su rekli puni gorčine, a mi možemo puni radosti reći: meni se grešniku svratio i daje mi priliku da poput Zakeja postanem bolji. Neka nas naša majka Marija, kraljica mira, koja se k nama svratila i kroz tolike godine nas upućuje k Isusu, neka nas ona podupire svojim majčinskim zagovorom, te stignemo k Isusu, jedinom spasitelju koji živi i kraljuje u vijeke vjekova. Dragi slušatelji, što reći nakon ovoga nego hvala. Hvala Franti Kutleši za sve što je činio na njivi Gospodnjoj. Hvala mu za svaku sjemenku koja je rodila strostruko plodom novih kršćana, onih koji Krista prihvaćaju. Pa neka i njega u vječnosti naš uskrsli Krist Gospodin prihvati. Bog vam dao svako dobro i ne zaboravite, svi smo na svojevrstan način u misiji misionara. Širite dobro, širite radosnu vijest, činite dobro i molite se nadasve da uspije ono što u dobroti zasijemo. Ovu emisiju Agape potpisuje urednik i voditelj
fra Mario Knezović. Mir vam i dobro.